Udruga Val kulture u suradnji s općinom Pičani ove godine organizirala 12. po redu Legendfest, koji je i ovoga puta tijekom vikenda u ovaj istarski srednjovjekovni gradić Pičan privukao veliki broj posjetitelja. Festival je tijekom 2 dana održavanja ponudio pregršt sadržaja svim uzrastima, od onih najmlađih do onih starijih, a u realizaciju projekta ove godine bilo uključeno 30-ak umjetnika iz cijele Hrvatske. Obiteljski festival, znači svako pronađe nešto za sebe, roditelji, klinci imaju radionice, imaju lutkarskih predstava i tako dalje, opet na temu, a odrasli mogu imati čak i jedan program koji nije za djecu, malo je strašan i tako, a odrasli imaju predavanja, krasnih izložbi, krasnih koncerata, tako da za svakog po nešto. Putem raznih sadržaja tijekom Legendfesta u Pičnu je nakratko vrijeme stalo, a život vraćen u svijet snova, prožet noćnom morom. Ove godine, dakle, tema je more i snovi, znači pokušavamo nekako multimedijalno prikazati ovaj dio nematerijalne baštine, priče o morama, ali prilazimo morama i sa psihološke strane, psihijatrijske, znači više predavanja sa svih strana, pokušavamo multimedijalno prikazati more. Dakle, ove godine su more, prošle godine je bio vampir, Grando, tako da vidite, malo smo opet u podsvijest otišli. Valja napomenuti kako su se programi održavali na 20 lokacija u Pičnu, među kojima i Centar za nematerijalnu kulturu Istre, koji je ovoga puta pretvoren u sobu. Ovo je radila jedna naša mještanka koja se zove Agneza Kiković. Naime, ovo je jedna starinska soba, tu vidimo nekakve intimele, vidimo nekakve pokrivače, rakamane, zavjese, zatim komodu i u principu kako je to nekada izgledalo, jer su tema osim mora zapravo i snovi. A s obzirom da je vjerovanje u more povezano uz neka malo prošlija vremena, onda je definitivno to povezano i sa ovakvom starinskom sobom. Inače, Legendfest je za općinu Pičan izuzetno važna manifestacija jer privlači veliki broj posjetitelja, što doprinosi zaposlenosti domaćih ljudi. Kao što su, na primjer, znači, vlasnici OPG-ova, studenti, učenici, ugostitelji, zanatlije, iznajmljivači smještaja i tako. Valja također spomenuti kako su općina Pičan i udruga Val kulture u suradnji s Etnografskim muzeom Istre uspješno sa partnerima iz Slovenije kandidirali i dobili europski projekt u sklopu Interrega Živa štrigarija, a koji će povezati Istru i Pohorje putem turističke rute čija će tema biti nematerijalna baština, odnosno štrigarije i primjerice divovi.